Vukovaru ne trebaju takvi huligani, kazao je Ivica Franić, vukovarski branitelj i djed jednog od pet pretučenih dječaka koje su protekle subote u centru Vukovara pretukli članovi navijačke skupine Bad Blue Boysa, samo zato što su načuli da neka djeca govore ekavicu. Policija je za sada uhitila samo jednog napadača, a za drugima traga. Prema prvostupanjskoj presudi, grad Pula izgubio je spor protiv firme koja je organizirala koncert Duška Kuliša. U ožujku prošle godine pulski dom sportova Mate Parlov trebao je ugostiti Duška Kuliša i par drugih izvođača, no koncert je zabranjen od strane grada Pule na čelu s gradonačelnikom Filipom Zoričićem. Izbornik Goran Perkovac je 3 dana uoči prve utakmice objavio popis reprezentacije za Euro na kojem neće nastupiti Luka Stepančić, jedan od najiskusnijih igrača koji je godinama bio ključni igrač reprezentacije. Naše rukometaše u prvom kolu u Mannheimu čekaju aktualni europski viceprvaci Španjolci.